U prostoru kinodvorane u Klani održan je 8. susret liburnijskih pjevačkih zborova. Domaćini, mješoviti lovački pjevački zbor Matko Laginja, prigodnom izložbom obilježio je 40 godina djelovanja. U tih 40 godina nastupili smo točno 450 puta diljem Hrvatske i Slovenije, možda i zaslugom maestra pokojnog Dušana Prašelja, jer je on bio suosnivač zbora i dirigent naš 15 godina. I jedini su lovački pjevački zbor u Hrvatskoj. Ovo područje je poznato područje po divljači, lovu i šumi i gljivama, tako da smo specifični po tome, a imamo i nešto lovaca u zboru. Repertoar koji izvode dijelom je upravo za njih napisao skladatelj Dušan Prašelj. Zbor ima 25 članova i traže mlađe članove koji bi nastavili tradiciju zborskog pjevanja u Klani. Na 8. susretu liburnijskih zborova nastupilo je 7 zborova iz Mošćeničke Drage, Lovrana, Rukavca, Matulja, Veprinca i domaćina iz Klane. Ovo je liburnijska smotra koju smo inicirali pred nekih, čini mi se, 8 godina. Ženski zbor Učka iz Matulja je bila jedan od zborova inicijatora. Prvi put smo se susreli, čini mi se, isto u Klani, ako se dobro sjećam, i onda od tada pa do evo ove godine idemo iz mjesta u mjesto, odnosno svaki zbor jedne godine zbor domaćin, i tako se u ranu jesen se sastanemo i vidimo što smo napravili tijekom prošle, odnosno protekle godine. Izuzetno smo ponosni što smo opet dio ove smotre liburnijskih zborova, jer ja uvijek ističem da u ovom kraju je tradicija zborskog pjevanja jako duga, a malo se je zaboravila i malo se skrenulo s puta s tog pjevanja, pa mi je evo baš zbog toga drago da se to nastavlja. Htjela bih osobno vidjeti puno mladih ljudi u zboru i nadam se da ćemo svi zajedno pokušati napraviti nešto da mlade ljude privučemo, da radimo ono što su naši preci radili i da to radimo na jedan dobar i kvalitetan način.